Ovo je pripadalo jednom zaista imućnom domaćinu, vrijednim radniku. Tu su njihove kuće, zaseok. Ovdje je bilo jako dobro mjesto. Ne znam, možemo prići kojim objektu. Pokušat ćemo ovdje. Žao mi što se strese, ali nemam gimbal, ali s Božjom pomoći bit će i on nekad. Kakav lijep prostor. A ovo je vjerovatno bio neki bazen. Interesantno. Sve što čovjek stvori je priroda će progutati. I sakriti. Kako je to bilo bogato imanje. Tamo nigdje nema se prići. Ne može se ni u kuću ući.
Dole ima put. Valjda se mora izaći. Ali mislim da se bolje vrati. Ovdje je teško prići bilo kakvom objektu. Završit ćemo ovaj klip ovdje.